Hrvati su poslije pada Avara bili zauzeli zemlju od središnje Istre do Skadarskoga jezera, a potom prodrli u Bosnu i svuju zauzeli, pa se proširili na istok do Morave. Tomu se u povratnoj selitbi dio Hrvata uputio preko Gvozda i naseljavao područje od Alpa do Blatnoga jezera, poglavito prostor između Drave i Save, kao i plodne prekosavske ravnice. Južnom svomu dijelu do Cetine dali su Hrvati naziv po staroj domovini. Ta nova bijela Hrvatska postaće koljevkom Hrvatske države. Niže od nje, prema jugoistoku, bijaše zemlja Hrvata Neretvana, na koju se nastavljao Hum, a potom Duklja. Pop Dukljanin sve te zemlje naziva Crvenom Hrvatskom. Hrvati su odmah po dolasku došli u doticaj sa Zapadom i to će biti presudno za njihovu kulturu i buduću povijest. Primili su kršćanstvo iz Rima i najveći dio njih bijaše pokršten do svršetka 8. stoljeća. Srbi primaju kršćanstvo u 9. stoljeću s istoka, iz Bizanta. Bugari napadaju povremeno Rašku, ali pokušavaju provaliti i u hrvatske zemlje, gdje ih s lakoćom odbija snažni hrvatski knez Trpimir. Da je Hrvatska u to doba graničila s Bugarskom, dokazuju i papina pisma kneževima Zdeslavu i Domagoju. Papa naime moli hrvatske knezove da njegove poslanike dadu otpremiti do bugarske granice. Knez, a potom kralj Tomislav, vlada od Učke do Drine i od Drave i Srijema do Jadranskoga mora. Tomislav je sjedinio sve hrvatske zemlje i vlada državom koja ima 1,5 milijuna stanovnika. Na jugoistoku ostaju tako samo dvije moćne vojne sile, Hrvatska i Bugarska. Srpska kneževina privremeno nestaje iz povijesti i postaje dijelom Bugarske države. Petar Gojniković i Časlav Klonimirović. To su dva Srbina koji su prvi prešli u ove hrvatske dijelove, jer oni kad su došli nije bilo podijeljeno na katoličanstvo i pravoslavlje, odnosno, makar te malo i davio, kad su Hrvati došli na ove prostore, a to je jedini izvor je Porfirogenet, zauzeli su Dalmaciju, Panoniju i Ilirik. To je za čovjeka, ma ne vrijedi ti znalac ako nije logičar. Zauzeli Panoniju, Dalmaciju i Ilirik. Ta antička Dalmacija ti je bila malo manja nego bivša Jugoslavija. To je bio ogroman prostor, da ti ne ponavljam odakle išao. A kad su Srbi doselili na ove prostore nakon Hrvata, oni su se doselili u Tesalski Temat, sjeverno od Soluna, u mjesto koje je po njima prozvano Srbište. Ja sam tražio karte i zaključio da je na to mjesto moglo doći 5 do 10 hiljada ljudi. A Hrvati zauzeli, mi smo morali biti 1000 puta brojniji od njih. I sad šta se događa? Srbi, nezadovoljni Tesalskim tematom, njih se polovina želi vratiti u staru domovinu. I vraćaju se i dođu do Beograda i zamole bizantskog konzula da ih, odnosno stratega, pardon, da upotrebim pravi izraz, da zamole ipak cara da bi se oni vratili. Car im dozvoli da se oni vrate i oni se vraćaju prostore Rasa, Raške i tako dalje. Međutim, onda dolaze falsifikati, onda dolaze nelogičnosti kod Porfirogeneta, onda na jednom oni naseljavaju Bosnu, Humsku zemlju, Travunju, sve živo. Pa čovječe Bože, ako su stali, to je logika, ovo seljaku daj, ne treba za ovo doktorirati, ako su stali u Srbište, kako su nakon 2, 3 ili 4 godine mogli naseliti pola Balkana?
ćemo, ali stanimo. Dakle, idem ja malo prelistat njihovu povijest. Pa da mi vidimo to. Dakle, prva... Kakav su oni to narod, kakva je to država i kakva im je crkva? I, recimo, moj zaključak je bio sljedeći. Ako hoću ući u povijest nekog naroda i neke države, pa moram vidjeti ko je vladar. Ko je vladar? Prvi srpski vladar, na kog sam ja naišao, koji je vrijedan pažnje, to je bio neki Vlastimir, koji se tukao sa Bugarima. I pazi, i hrvatski i srpski povjesničari kažu da su Bugari, da je Bugarin presjan ili presjam. Hrvati vele da je presjan, a Srbi da je presjam. Ali je to čovjek koji je napao Srbe negdje 840. godine. I sad, onaj ko zna misli, kad pročita da su se 3 godine tukli Srbi i Bugari i da Bugari nisu zabilježili nikakav uspjeh, nego su se nakon velikih gubitaka povratili. A nakon toga Presjamov sin, Boris, koji je poslije bio Mihajlo Boris, ide osvetiti oca i ide opet ratovati sa Srbima i doživljava i on nešto slično. Čak mu starijeg sina Vladimira zarobe. Ali, u to vrijeme ti isti Bugari napadaju Hrvate i sa Hrvatima ratuju. Ovo je hrvatskim povjesničarima i političarima da misle. Ratuju sa Hrvatima, sa hrvatskim vladarom, knezom Trpimirom 855. Jedan jedini dan i bili su odbijeni. Šta se istog zaključi? Pa s Hrvatima ratuju jedan dan. Jer su Hrvati narod, država i vojska i bitka se bije jedan dan. A Srbe progone 3 godine po gorama i klancima i tako dalje. Ja sam našao potvrdu u Vladiću. Ma hvataju ih jer ne... Znači, što bi se drugo istog trebalo zaključiti? I što je najgore ili najbolje ili najzanimljivije? U ovoj drugoj vojni zarobljen je bio, dakle, rekao, zarobljen je bio Borisov stariji sin Vladimir i njega su Srbi, u znak dobre volje, vjerojatno želeći smiriti stanje, predali Bugarima u Rasu. Pa svaki polupismen čovjek zna da je Ras srce te prve srpske države. Pa čovječe, Bože, vi Bugarina vratili u Rasu, znači imali ste 3 klanca, 2 gore i 577 šuma, ništa imali niste. Bosanski poznati vladar, to je naš Šokac gore iz Kindrova, nije iz Kindrova, ali tu negdje blizu, kažu Ban Borić. Znači 1154. do 1164. je vladao kao ugarski vazal. Bosansko-muslimanski povjesničari pokušavaju okrenuti da je bio vazal Emanuela Komnena, bizantinskog cara, a ne ugarski. A znate zbog čega? Ako je bio ugarski vladar, pošto je u to vrijeme bila hrvatsko-ugarska država, ako je Borić i Bosna bila u vazalnom odnosu sa Ugarskom, onda je vjerovatno dio Hrvatske. Pa je treba na svaki način odsjeći i odijeliti od Hrvatske. Dakle, ali što je tu zanimljivo još? Za vrijeme Bana Borića, kad pogledate zemljovid Bosne, nekoga zapravo i nema pod naslovom Ban Borić, nego imate zemljicu Bosnu, to vam je Zeničko-Sarajevsko-Visočki kanton, to je tu. I onda se Bosna polako širi. Nakon Bana Borića dolazi drugi poznati bosanski ban, to je Kulin, koji vlada od 1180. do 1203. Poznat po tome da je papinskom legatu Ivanu de Kazamarisu dao sina kao taoca. Toliko o toj silovitoj, snažnoj bosanskoj državi. Za Kulina Bana ona se širi na način da ide malo prema Drini pa malo prema Sari. Povelja bosanskog Bana Kulina od 29. kolovoza 1189. pisana Arvaticom, jezikom u kojem preteže hrvatski jezik u odnosu na crkvenoslavenski, dokument je kojim se uređuju trgovački odnosi između Dubrovnika i Bosne. Ban Kulin, prvi bosanski vladar hrvatskog podrijetla, s obzirom da mu je otac bio Ban Borić, velikaš iz Slavonije, ovom se poveljom kvalitetno predstavlja.
jasno govori o svojoj vlasti kao uređenoj feudalnoj strukturi koja vodi brigu o razvoju trgovačkih odnosa sa susjedima, u ovom slučaju s Dubrovnikom. Pišući dubrovačkom knezu Gervaziju ili Krvašu, kaže: Ja, ban bosanski Kulin, obećavam tebi, kneži Krvašu, i svim građanima Dubrovčanima, pravim vam prijateljem biti od sada i do vijeka, i pravicu držati sa vama i pravo povjerenje, dokle budem živ. Svi Dubrovčani koji hode kuda ja vladam, trgujući gdje god se žele kretati, gdje god koji hoće, s pravim povjerenjem i pravim srcem, bez ikakve zlobe, a šta mi ko da, svojom voljom kao poklon. Neće im biti od mojih časnika sile, i dokle u mene budu, davat ću im pomoć kao i sebi, koliko se može, bez ikakve zle primisli. I doista, od sigurne trgovine svi su imali koristi. Tada počinje trgovački zlatni put rasta Republike Svetog Vlaha, a i u Bosni je Kulinova vladavina zapamćena kao razdoblje blagostanja. Pamti se izreka koja sve govori: za Kulina bana i dobrijeh dana. Nakon Kulina bana, poznati bosanski vladar Matej Ninoslav, poznat također po tome da je i on sina dao kao vazala papinskoj, odnosno ugarskoj vojsci. Matej Ninoslav je također malo proširio, jer je pored onih 9 križarskih ratova koji su išli dole vraćati ili spašavati Kristov grob, isto tako su Arpadović po nalogu pape 8 ili 9 križarskih ratova vodili protiv Bosne da bi pokorili bosanske kristijane, ne bogumile, ne patarene, nego kristijane koji su bili kršćani, ali koji su hrvatskome moralu prilagodili malo to kršćanstvo i koji su bilo u tim vjerskim okvirima po meni najmoralniji. Ona na more izlazi tek 1322. godine za vrijeme najmoćnijeg bosanskog vladara, a najmoćniji bosanski vladar nije Tvrtko Kotromanić, nego njegov stric Stjepan II. koji je diplomatskom vještinom, jer je podišao, nakon Arpadovića dolaze Anžuvinci, podišao je Anžuvincima. Te Anžuvince su na hrvatsko-ugarsko prijestolje doveli Hrvati na svoju tragediju, da bi oni gotovo polomili kičmu hrvatskoj državi. Dakle, ban Stjepan Kotromanić II. U roku 4 godine, od 1322. do 1326. širi Bosnu u svakom pogledu. Te Duvno, te Hljevno, te Glamoč, te zapadne strane, te Usora, te Soli, te izlazi na more i uzima od Stona lijevo i desno, uzima dobar komad mora. To danas bošnjačkim nacionalistima dobro dođe da kažu koliko je to Bosna imala svoga mora i kakvo je to bosansko more. Pa uvaženi doktor Ibrahim Bušatlija, raspravljajući s Ninom, raspravljajući s Ninom.
nakon Stjepana, ajde da skratim malo, nakon Stjepana drugoga dolazi Tvrtko koji nije njegov sin, nego je njegov sinovac. Stjepan je bio velik čovjek, on nije ostavio prijestolje svojoj kćeri Jeleni ili Jelisaveti, nego je ostavio sinovcu Tvrtku, za koga kažu da je bio najmoćniji bosanski vladar. Ali zanimljiva stvar, on ima dva naslova. Znači, krenuo je 1353. kao bosanski ban, a 1371. postaje kralj. I to kažu da je dva puta. Različiti su povijesni podaci. Po jednim informacijama da je dobio krunu u Bobovcu, a po drugima da je dobio u Bobovcu, ali da bi imala veću težinu, ponovio je nakon 6 mjeseci u Mileševu. To je danas s druge strane Drine. Zanimljivo da je tom Tvrtku Kotromaniću baba Nemanjčka, a majka Šubićka. Kad si strašno stražio, to si dobio. Dakle, dva naslova. Evo, završavam, s Tvrtkom završavam. Sa dva naslova. U prvom naslovu stoji da je on veliki kralj Srbljem, Bosne, Primorja i tako dalje. A drugom, da je kralj Raše, Bosne, Primorja, Dalmacije, Hrvatske i tako dalje. O čemu se radi? Ta velika država, to nije bila bosanska država, nego je to bila Tvrtkova država. Jer on nijednom u naslov te države nije na prvo mjesto stavio Bosnu, nego pozivajući se na Nemanjiće, što ne znači da ja Bosnu dajem Srbima, dapače. Ona je, kad se uđe u ozbiljnu povijest i povijesne informacije, ona je naseljena bila istim narodom kakvim je naseljena bila Dalmacija, kakvim je naseljena bila Slavonija i ostali dijelovi Hrvatske. Došavši na vlast, suočio se s teškoćama u banjskoj i unutarnjoj politici. Anžovinci su mu oduzeli zapadne dijelove Bosne do rijeke Neretve, a u samoj Bosni od njega se odmetnula skupina velikaša. Nakon što je obuzdao njihovu samovolju, Tvrtko se upustio u rat za teritorijalno proširenje bosanske države. Iskoristio je Rasulo u Srbiji i zauzeo Hum i Travunju. 10 godina poslije u Dalmaciji mu se predala utvrda Klis, zatim Ostrovica, iduće godine i Knin. Tvrtko je tako ujedinio najvažnija strateška središta Dalmacije. Godinu dana prije njegove smrti Tvrtkovu su vlast priznavali Split, Šibenik i Trogir, srednjodalmatinski otoci Brač, Hvar i Korčula, pa se Tvrtko proglasio i kraljem Hrvatske i Dalmacije. Tvrtko je godinama pomagao hrvatski bunt protiv nasilnog cara Sigismunda, koji je pretendirao na hrvatsko-ugarsko prijestolje. Nakon Tvrtkove smrti, bosanski su kraljevi ovisili o bosanskim velikašima, među kojima su najvažniji bili Hrvoje Vukčić-Hrvatinić, Sandalj Hranić-Kosača i Pavao Radinović. Za vrijeme vladavine tog moćnog kralja, Bosna je, zahvaljujući političkoj stabilnosti, doživjela i gospodarski procvat, što dokazuje Tvrtkovo kovanje zlatnoga novca. Zanimljivo je da s Tvrtkom u bosansku heraldiku ulazi zlatni ljiljan, koji se i danas nalazi u grbu Bosne i Hercegovine. Thank you.